Danas ću vam otkriti jednostavnu prihranu koju koristim za svoje biljke, posebno za paprike, rajčice i krastavce, jer ti plodovi zahtijevaju dodatnu pažnju kako se bliži vrijeme berbe. Ova prirodna otopina koju primjenjujem već godinama rezultira izuzetno velikim i kvalitetnim plodovima. Također je važno istaknuti da prihrana pomaže u održavanju plodnosti tla, nadoknađujući izgubljene minerale i unapređujući strukturu tla. Za pripremu otopine pomiješajte jednu žlicu taloga od kave u pola litre tople vode. Talog od kave je isto tako odlično gnojivo za biljke. On sadrži različite hranjive sastojke kao što su kalij, fosfor, magnezij i druge mineralne materije koje su korisne za biljke. Kada se talog od kave dodaje kompostu ili direktno u zemlju, može poboljšati plodnost tla i podstaknuti rast biljaka. Drugi sastojak je svježe mlijeko. Nadodajte 100 ml svježeg mlijeka koje sadrži proteine, minerale poput kalcija i kalija te mliječne šećere poput laktoze. Primjena mlijeka može poboljšati rast biljaka i potaknuti obilnije cvjetanje. Ova kombinacija čini izvrsnu prihranu za sve biljke. Preporučujem zalijevanje ovom otopinom 1 do 2 puta mjesečno. Dragi prijatelji, ako vam se svidio ovaj savjet, podržite nas lajkom i pretplatom na naš kanal. Besplatno je, a ne zaboravite podijeliti s prijateljima. Hvala vam puno. Pozdrav!